sreću. Dopustite mi da vas na početku ovoga koncerta pozdravim u svoje osobno ime, u ime organizatora ovogodišnjeg 29. po redu memorijala Dore Pejačević. Podsjetit ću vrlo kratko, memorijal je najznačajnija glazbena, a usuđujem se reći i općenito kulturna manifestacija koja se u Našicama organizira od 1987. godine. Nastala je na tragu jedne, možemo slobodno reći, veličanstvene proslave 100. obljetnice Dorinoga rođenja 1985. godine u Našicama. Evo, s velikim veseljem među vama vidim i neke koji su ne samo tada sudjelovali u tim programima, nego bili i suorganizatori, pa čak i promotori tih aktivnosti. Ove godine imamo posebnu čast komemorirati 100. obljetnicu smrti Dore Pejačević, koja je umrla 5. ožujka 1923. godine u Münchenu. Međutim, za nas Našičane možda je još značajniji datum 5. svibnja 1923. kada je 2 mjeseca nakon smrti Dore, odnosno njezini posmrtni ostaci, kada su prebačeni i sahranjeni u Našicama. Stoga su organizatori ovogodišnjeg memorijala osmislili jedan 4-dnevni program u kojem se nalazimo upravo na završetku, kojim smo obilježili tu značajnu obljetnicu nizom sadržaja. Hvala svima, a vidim u publici mnoge koji su nas pratili evo od 4. svibnja pa sve do danas. Posebna zahvala svih nas ide članovima Franjevačke zajednice u Našicama na čelu sa Gvardijanom Tomislavom, koji su omogućili da se veliki dio tih sadržaja odvija u njihovim prostorima, pa smo evo i večeras ovdje u ovoj prekrasnoj dvorani pastoralnog centra Emaus. Mogla bih još puno govoriti o Dori, ali ja mislim da ponajbolje o Dori govori njezina glazba, ponajbolje o Dori govore članovi tamburaškog društva koje nosi s ponosom njezino ime i koji je ime, lik i glazbu Dore Pejačević pronio ne samo diljem Hrvatske, nego i Europe. Stoga želim vam svima jedno ugodno glazbeno veče. Neka sada govori glazba Dori u spomenu. Sinoć je u Domu kulture prikazan dokumentarni film Dora Bijeg u vlasti. Film koji je kod mene pokrenio lavinu misli i izazvao emocije, jedan je od razloga zašto vam se zapravo obraćam. To je film koji mi je još jednom potvrdio genijalnost Dore Pejačević. Genijalnost koju još uvijek otkrivamo i koju se onda trudimo prenijeti i dalje. U 2 sata, koliko film traje, čuli smo priču o Dorinim početcima, ali i sam njen kraj. Priču o njenom životu. Upravo je jeka njezinog života i glazba je dovela moje roditelje 1986. godine upravo u Našice, gdje su i oni ispreplali svoje živote s jekom Dorinog. Zaposlili su se u glazbenoj školi, izvodili su njezina djela, podučavali, njenom glazbom upoznavali nove naraštaje učenika, ali i mene i moju sestru. To je i moj život tako obilježen s njezinom glazbom. Evo nas, obilježavamo 100. obljetnicu smrti Dorine, ali i slavimo njen život, njezinu glazbu. Kao što vidite, na programima nalaze se kompozicije Dore Pejačević, Danielove i moje. I to ne iz neke napuhanosti da mi mislimo da se s njom možemo uspoređivati ili da se uopće usudimo pomisliti na tako nešto. Naši životi već su godinama isprepleteni i obilježeni Dorom. I kao što sam rekao, slavimo Doru i njen život. A to činimo glazbom koju čujemo i osjetimo. I Daniel i ja kao stvaratelji, i svi mi kao izvođači, te vi kao slušatelji. Stoga, dobrodošli na naš koncert, dobrodošli na Dori u spomenu.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
pratite na našim nastupima i koncertima. Roditelji, bake, djedovi, prijatelji, poznanici, svi zaista od srca vam hvala što podržavate našu i vašu mladost. Mislim da je to pogotovo u današnje vrijeme najvažnije. Pa evo, Dora je slagala kao mala, svi smo čuli i vidjeli i na filmu jučer i općenito što i djecu poučavamo. A ja bih se još usput htjela zahvaliti i čestitati mojim kolegama Dejanu i Danielu koji zaista, ja sam glazbenica, ali ne bi se nikad plaćala u skladanje, mislim to je zaista nešto iznad. Teško je dovoljno i muzicirati, a kamoli još i skladati. Tako da, evo, uz bok Dori, kako je onaj jedan gospodin iz jučerašnjeg filma rekao da je Dorina glazba za njega pravo otkriće, jer mu zvuči kao filmska glazba, ja se osuđujem reći da su to također ideja moje Danijele skladbe. Pa hvala vam što ste došli. Koju su Daniel i Andreja Koprijelčer skladali glazbu na poznate stihove naše amaterske pjesnikinje Sanje Kozice. Skladba po meni dosta govori i o Dorinjem životu, možemo tako razumjeti, pa uživajte. Pokušavam u svojoj glavi
Thank you.
podržim programom. Ne znam kako je ovaj naš Moravsko društvo može, uglavnom smo uvijek na koncertima gdje nam orkestar nosi ovaj tu glavnu ulogu. Ovaj put sam htio dati priliku zapravo i solistima, i našim školskim, i iz društva, i gostima naravno. Sad ćemo za kraj završiti naravno za dobro.
drugačije kad je u pitanju naša Dora. Na kraju dopustite mi samo istaknuti još jednu stvar. Pljeskali smo našoj djeci, pljeskali smo našim gostima, našim solistima, ali nismo uopće posebno predstavili i zapljeskali osobama koje moram posebno istaknuti. Oni su se skromno potpisali na kraju ovog našeg programa kao producenti ovoga koncerta, ali su mnogo više od toga. Oni su i glazbenici, oni su dirigenti, oni štimaju tamburice, oni nose stavke za note, oni su, dame i gospodo, Alina i Darija Kopić. Našim gostujućim glazbenicima, solistima koji su pomogli u muziciranju našem tamburaškom društvu. Poklone će u ime svih suorganizatora, a posebno grada Našica i gradonačelnika gospodina Krešimira Kašube, koji evo vas srdačno pozdravlja, iako nije mogao doći, uručiti gospođa Ines Ressler, koja je direktorica turističke zajednice grada Našice, također su organizator festivala Zvonarodno.